Dobro večer, gledate Dnevnik televizije Herceg Bosne. Između ostalog donosimo. Za utorak najavljen sastanak predstavnika stranaka koje čine većinu na državnoj razini. Očekuje se rješavanje otvorenih pitanja, posebice onih koja opterećuju europski put BiH. Za promet otvorena magistralna cesta M17. Prometovanje omogućeno od 19 do 7 sati. Tjedan je dana od tragedije u Jablanici. Naša ekipa danas posjetila tamošnji dom zdravlja. Prema prvim procjenama, materijalna šteta u tri općine središnje Bosne koje su pogođene poplavama iznosi više od 55 milijuna maraka. U Stocu danas otvoreni 16. po redu hercegovački Plodovi Mediterana. Nakon sjednica predsjedništva HNS-a BiH i predsjedništva HDZ-a BiH, njihov predsjednik Dragan Čović obratio se medijima. Izjavio je kako nakon lokalnih izbora očekuje intenziviranje aktivnosti na europskom putu Bosne i Hercegovine. Najavio je mogućnost sastanka predstavnika državne koalicije u idućem tjednu, a osvrnuo se i na postizborne kalkulacije u gradu Mostaru te na prikupljanje pomoći poplavljenim područjima. Dragan Čović je istaknuo kako njegov optimizam ne opada, te da će ponovno zakazati nastavak prekinute sjednice Državnog doma naroda, bez obzira hoće li to bošnjački klub opet blokirati. Sastanak državne koalicije, kojemu bi domaćin trebao biti SDP, očekuje idući tjedan, uvjeren kako postoji dobra volja među partnerima. Želja je da europski put bude pitanje svih pitanja u naredna tri mjeseca, što možemo uraditi kroz vijeće ministara, parlament, da bi ovo što smo pričali kao optimistično bilo moguće realizirati. Ja sam opet optimističan, drugog puta nemamo, morat ćemo sjediti zajedno razgovarati. S partnerima pojedinačno sam razgovarao zadnjih mjesec dana intenzivno, dogovorili smo se zbog lokalnih izbora da ne idemo u eter jer će onda biti u funkciji lokalnih izbora. Smatra kako sada treba ostaviti lokalne izbore po strani, sve što je izrečeno prethodnih mjeseci te nastaviti raditi. Vidjeli ste, svi su slave, svi su dobitnici ovih lokalnih izbora, pa ajmo nastaviti dalje slaviti i više se time ne baviti. Ajmo sad, ajmo živjeti život, ali, a život je naš mađarsko presjedanje, otvaranje do kraja vrata i one zakone koji su ostali po strani, oko koji ćemo se nadmudrivati i dalje, staviti na dnevni red. I VSTV-a, i zakona o sudu, izbornog zakona, i da ne pričamo dalje. To je nešto što je danas naš nekakav imperativ u našem radu i to je ono što ću ja i dalje svoju energiju koliko imam prenositi na kolege, koliko uspješno vidjet ćemo. A što se tiče lokalnih izbora, Čović je ponovio zadovoljstvo ostvarenim rezultatima stranke, dok je po pitanju grada Mostara istaknuo kako će hrvatske stranke sigurno dati gradonačelnika, ali da se SDA ne može izbaciti iz vlasti s obzirom na statut grada i izborni zakon. Ipak postoji problem s preračunavanjem mandata. I ne postoji ni jedna osoba danas koja može kazati kako će se preračunati mandati u gradu Mostaru. Jer kvota maksimalna je 15. Danas tri hrvatske stranke imaju 20. Da li me razumijete? Ne može imati više od 15. Minimalna kvota je 4. Ko će popuniti ta 4 predstavnika srpskog naroda? E to su za kalkulacije, pazite, koje nisu nigdje precizno definirane. To je također stvar koja će se morati vrlo precizno nakon ovih izbora ugraditi u izmjene izbornog zakona. Ne da to bude dobra volja neke analitike, nego da se unaprijed zna kako se dijele mandati. Osvrnuo se i na situaciju s poplavljenim područjima te na mogućnost pojave lovaca u mutnom. Rekao je kako se privatne donacije ne mogu kontrolirati, ali one koje idu preko institucija moraju. Prioritet je potraga za nestalima i sređivanje prometne infrastrukture. Ono recimo što je nama bitno, mi smo nastojali usmjeriti svaku pomoć da ide preko institucija, da se zna zašto ko odgovara. Shvatio sam da vlada Republike Hrvatske, kad je odredila se da da 10 miliona eura, ide na vijeće ministara i s te razine će ići prema poplavljenim područjima 4.10. a to su 5 općina, odnosno gradova, za koje znate da jesu. Čović i HDZ BiH dali su potporu i federalnoj ministrici kulture Sanji Vlaisavljević, kojoj su upućene prijetnje smrću, zatraživši žurne reakcije federalnih institucija prema počinitelju.
O sastanku predstavnika koalicije s državne razine vlasti narednog tjedna govorio je i predsjednik SDP-a Nermin Ikšić. Nada se kako će se riješiti otvorena pitanja, pa i ono u vezi s ispunjavanjem uvjeta za dobijanje novca iz plana rasta za Zapadni Balkan. Ako je zastoj bio zbog nekakvih lokalnih izbora, ako je zastoj bio zbog nekih stvari od kojih ja nastavim da pobjegnem, populizma, pokušaja, prezentacije, nekakvih pozicija gdje jedni svako brani neke svoje pozicije jedni protiv drugih, evo prošli su izbori, ako ćemo praviti bilo kakav iskorak, mislim da je sad vrijeme, zato mislim da je vrijeme da shvatimo šta propuštamo, da propuštamo nešto što je u interesu svih građana cijeloj Bosni i Hercegovini i da moramo te svoje sujete i neke sitne političke interese ostaviti po strani. M17 je jedna od, ako ne i najvažnija prometnica u Bosni i Hercegovini. Dionica kod Donje Jablanice ponovo je otvorena za promet za sve kategorije vozila, ali samo u noćnim satima. Više informacija u prilogu naše Marije Maslač. Iako je magistralna cesta M17 žila kucavica koja spaja Sarajevo i Mostar, već nakon samo par dana od stravičnih poplava bila sanirana, unatoč tome do sinoć nije bila puštena u promet. Prolaz ovom dionicom vremenski je ograničen na razdoblje od 19 sati uvečer do 7 sati ujutro. Sinoć je već od 7 bio moguć saobraćaj. Mislim da će to u budućnosti od 7 do 7 biti. Još uvijek želimo da stvorimo pretpostavke, da ostavimo spasiocima mogućnost čišćenja terena, eventualno pronalaska žrtava, gdje smo neku potragu proširili i na koritor rijeke Neretve od Donje Jablanice do Brane u Grabovici, kao i u Butrović polju od ušća rijeke Neretvice u Jablaničko jezero pa na Jablaničko jezero. Skoro svi pravci na magistralnoj cesti M17 iz smjera Jablanice su bili djelomično zatvoreni zbog oštećenja, a najteže je oštećena cesta prema Blidinju, koja će iziskivati najviše novca i vremena za potpunu sanaciju. Magistralna cesta M17-5 je najviše stradala, ona ima najmanje prometa prema Doljanima i Blidinju, međutim na nekoliko mjesta je voda totalno, kompletan trup ceste odnijela u dužinama po 300 metara, tako da će tu biti duga sanacija i dugotrajna rekonstrukcija i skupa. Sanacija cestovne infrastrukture koja je uništena tijekom poplava prema procjenama će iznositi više od 10 milijuna maraka, ističe Pravdić. Već se krenulo u procjenu i prikupljanje projektne dokumentacije kako bi oštećenja bila čim prije sanirana. Šteta je velika, ali najveća je šteta, nažalost, ljudskim žrtvama. Međutim, mi smo već poduzeli sve aktivnosti i radimo, znači, na izradi projektne dokumentacije, a dalje ćemo, sukladno tome koliko imamo raspoloživih sredstava, sigurno je preko 10-15 miliona šteta na ovome sada što je urađena, vidjeti na koji način, iz kojih sredstava i kojim postupcima javne nabavke ćemo to završiti. Najprometnija magistralna cesta u zemlji prethodnih je dana bila zatvorena za putnički promet, zbog čega su se vozači preusmjeravali na dva alternativna pravca. Oni će se nastaviti koristiti i idućih dana, dok dionica M17 ne bude u potpunosti puštena u promet. Kao alternativni pravci izdvajamo dva, Mostar, Posušje, Kupres, Novi Travnik, Sarajevo i Mostar, Gacko, Foča, Sarajevo. Što se tiče samog prometa na tim dionicama, pojačan je promet nego inače, međutim trenutno nekih zastoja i nekih baš većih gužvi trenutno nema. Osim cestovne infrastrukture, zbog poplava je u potpunosti uništena i željeznička na predjelu Komadinovo Vrelo na području Donje Jablanice, zbog čega željeznice svakim danom gube oko 270 tisuća maraka. Djelatnici Doma zdravlja Jablanica neometano obavljaju posao, ali problem im predstavlja putna komunikacija
odnosno nedostatak vlastitog sanitetskog vozila kako bi stigli do pacijenata u ruralnim područjima. Trenutačno se provodi i dezinfekcija očišćenih kuća u Donjoj Jablanici. Ana Lukač. Zbog prekida putne komunikacije stanovnicima iz ruralnih dijelova općine Jablanica otežan je pristup domu zdravlja. Ta ustanova imala je jedno sanitetsko vozilo koje je oštećeno prvog dana poplava, a terenski automobil kojim je ustupila Svjetska zdravstvena organizacija više nije na raspolaganju. Tako da ti pacijenti u ovim situacijama mogu da dođu samo sa jednim adekvatnim dobrim terenskim autom. Tako da nam je, znači, u ovom slučaju potrebno za dom zdravlja potrebno terensko auto koje bi mi mogli, znači, ići na teren da bi pružili pomoć. Dom zdravlja Jablanica proteklih dana susreo se i s nedostatkom kadra jer je 6 djelatnika bilo direktno pogođeno poplavama u Donjoj Jablanici, što su nadomistili kolegama iz Sarajeva i Mostara. Trenutačne aktivnosti između ostalih su dezinficiranje očišćenih kuća u Donjoj Jablanici i prijevoz 15 onkoloških pacijenata na terapiju u Mostar. Trenutno sada radimo sa civilnom zaštitom gdje naša ekipa ide sa njima da bi se mogli probiti do tih ljudi. Jučer smo radili Doljane i Soviće. Posjete pacijentima, dijeljenje terapije, dijeljenje kućnih nekih potrepština, sve smo popisali, završili i u sljedećem periodu ćemo nastaviti i kao okolnim mjestima drugim. Osim materijalne, iz Doma zdravlja poručuju kako će stanovništvo općine Jablanica i idućih mjeseci trebati pomoć, posebice psihološka, jer im je svima narušeno mentalno zdravlje. Dodajmo kako je danas iz Donje Jablanice upućen apel kojim se vlasnici velikih kamiona mole da pomognu u odvozu materijala kojeg u ovom trenutku ima puno. Utovarnih strojeva je dovoljno, ali ne i kamiona. Na ovotjednoj sjednici Srednjobosanskog županijskog stožera civilne zaštite analizirano je stanje na poplavljenim područjima i sumirane dosadašnje aktivnosti. Istaknuto je kako su štete ogromne, ali da je najveća tragedija gubitak 3 ljudska života na području općine Fojnica. Prema preliminarnim procjenama, materijalna šteta u Kiseljaku, Kreševu i Fojnici iznosi više od 55 milijuna konvertibilnih maraka. Nakon katastrofalnih poplava koje su krajem prošlog tjedna u županiji Središnja Bosna zahvatile 3 općine Kiseljak, Kreševo i Fojnicu, stanje se stabilizira. Od prvoga dana sve su službe na terenu koje uz pomoć volontera i mještana vrše čišćenje terena i saniraju posljedice od poplava. Prema prvim procjenama, materijalna šteta iznosi preko 55 milijuna maraka. U ponedjeljak i utorak je kantonalno povjerenstvo za procjenu šteta otišlo, odnosno predstavnici u općine da im pomogne vezano za procjene šteta i ispunjavanje tih obrazaca. Prema preliminarnim rezultatima, to su što smo mogli dobiti podataka od petka do možda nedjelje, negdje cirka 55 milijuna km je šteta. Ja mislim ponovno što smo vidjeli na terenu da će to biti kudikamo više. Znači, na desetke kilometara putne komunikacije potpuno uništeno, morat će se pristupiti, znači ponovno kompletno izradi te putne komunikacije. Mnogo kuća je uništeno, poplavljeno, tako da mislim, nažalost, da će ta cifra, mislim, i rasti. Na terenu je najpotrebnija mehanizacija, kažu, kako bi se što prije osposobila putna komunikacija, uredila korita rijeka oko obiteljskih domova i gospodarskih objekata, očistio mulj i blato. U kontaktu smo i sa Federalnom upravom civilne zaštite da se to što prije isporuči. Što sam vidio na terenu, ima i dovoljno, ima dosta i mehanizacije, radi se, znači non stop su u funkcijama. Nažalost, kilometri i kilometri puteva i rijeka su uništeni tokova, tako da će tu biti potrebno jako dugo vremena da se to bar sanira prije ove zime i padavina koje nas očekuju. Do sada je vlada županije Središnja Bosna na žurnoj sjednici donijela odluku o raspodjeli po 100.000 maraka za 3 općine za prve interventne mjere. A na posljednjoj sjednici donesena je odluka da se sva ministarstva i uprave uključe u pomoć općinama sukladno svojim nadležnostima. Nakon procjene šteta vlada će donijeti i odluku o mjerama. Ministarstva i uprave vlade su dobile zadatak
da sve obiđu poplavljena područja i znači da obiđu objekte koji su gdje je osnivač naša županija i da prije svega prioritet se da saniranje šteta na tim objektima, a onda sve ostalo. Nekako se očekuje, pa nije isključen ni rebalans, znači za preraspodjelu sredstava u ova područja, u ove tri naše općine koje su stradale. Ono što se dogodilo prije tjedan dana nije se moglo prevenirati, jer pale su ogromne količine kiše, kažu, u civilnoj zaštiti. No pomoći će općinama da se sredstva usmere na lokacije s najvećim rizicima. Sajam Hercegovački plodovi Mediterana u Stocu otvoren je danas, a traje do sutra. Organiziran je po 16. put, a uz bogat izložbeni program manifestacija nudi degustacije, kreativne radionice te natjecanja u raznim poljoprivrednim kategorijama. Ana Pujić. Sve veći broj izlagača iz godine u godinu sudjeluje na hercegovačkim plodovima Mediterana, a posebno raduje činjenica što se radi o OPG-ovima koji svoje proizvode prezentiraju na sajmu. Nekada smo krenuli sa čistom sirovinom šipka, smokva i masne, danas govorimo o gotovim proizvodima i raduje me da se razvijamo, raduje me da usvajamo sva ona stručne savjete koje dobivamo od zavoda, koje dobivamo od fakulteta, da pratimo redovno i ova predavanja koja se događaju u tijeku sajma i radujemo da svake godine nas je sve više. Sajam je danas otvorio predsjednik Vlade Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić, koji je istaknuo koliko su ovakvi sajmovi bitni za gospodarstvo Bosne i Hercegovine. Čim su izlagači tu iz lokalne regije, ali onda vidite da se to širi, pa imate ljudi iz susjednih zemalja, pa imate ljudi iz cijele federacije, onda u stvari shvatite da ovdje postoji određeni interes i da je ovo nešto što može biti samo korisno za sve one koji se bave ovim. I naravno da i vlada federacije i druge nivoje vlasti trebaju stati za ovakvih manifestacija. Objektivno pokazalo se u vrijeme korone i onih kriza koliko je važno imati domaće proizvođače hrane. U sklopu sajma Hercegovački plodovi Mediterana, osnovna i srednja škola Stolac željeli su dane kruha usmjeriti za pomoć ugroženom stanovništvu od poplava. Ovogodišnje izdanje HPM-a ima i karakter humanitarne pomoći. Oni su se organizirali i sad svoj prinos od prodatih proizvoda ići će potrebiti. Također mi smo organizirali tu jedan mali štand gdje su bile žene iz Jablanice, odnosno udruženje žena Most iz Jablanice, kako je njihov štand ono prepoznatljiv uvijek bio, tako smo mi sa svim njihovim imenima i ostvarali neku kutiju da bi se mogli neki dobrotvorni prilozi ići za njihov rad. Pored šipka, smokve, masline, ove godine bogata je ponuda i sira, meda i pčelinjih proizvoda. Ljudi vrlo rado dolaze, kako izlagači, tako i posjetitelji. I evo, moram reći stvarno da smo zadovoljni, a evo vidim i reakcije korisnika da smo ipak napravili i ove godine dobru stvar. Brojni izlagači na sajmu su od samog početka, a ovaj sajam vide kao priliku za druženje. Jer sajam je jedna velika stvar da se proizvođač i kupac druže i da podijele iskustva i normalno sa drugim proizvođačima i normalno da se vidimo malo. Igrom slučaja sam ja od početka na ovoj manifestaciji počeo dolaziti i dolazim kao posjetilac. Ali evo, otko je naša udruga, sad ćemo mi stalno kao udruga nastupati. A ja sam nekada i samostalno bio. Imamo tri uzorka mladog ulja, što je za mene interesantno pokazati ljudima. Malo soka, pravimo čisti sok bez šećera. Evo, tu smo svake godine, ima 15. godina. Čisti vitamin C, što kaže. Tu sam svake godine prisutan na sajmu. Obično donosim smokve, šipak, prerađevine smokava, pekmes, slatko smokava, jabuke. Sutra, 12. listopada, sajam će biti otvoren od 8 do 16 sati, a u 14 sati bit će održana dodjela priznanja za najbolje izlagače, čime će se završiti program ovogodišnje manifestacije.
U naselju Miljkovići pokraj Mostara neformalna skupina građana zaustavimo nezakonite izmjene prostornog plana u Mostaru. Jutros je organizirala prosvjed. Mještani su se okupili kako bi se suprotstavili izgradnji solarnih elektrana, tvrdeći kako se radovi izvode bez njihove suglasnosti i sudjelovanja u javnoj raspravi. Prosvjednici poručuju kako neće dozvoliti, kako kažu, solaromaniju. Mještani Miljkovića, Kozice i okolnih naselja okupili su se kako bi branili svoje domove od, kako kažu, invazije solarnih panela. Zabrinuti da bi se mogli naći u istoj situaciji kao Donja Jablanica, gdje su slični projekti izazvali ozbiljne posljedice. Poručuju kako neće dopustiti da im solari naruše životnu sredinu i ugroze njihova ognjišta. Odavde, kad uđete u Miljkoviće do Nove Kozice, nema 4 km auto, ne zračne linije, kilometrima. Od naših rada Mostarsko blato do zadnjega solara nema 4 km. I življe tu živi. Ima svak bašte 100-150 kvadrata. Od toga više nema ništa. Strah za budućnost i gubitak tradicionalnog načina života potaknuje mještane na akciju. Od nadležnih tijela, uključujući pravobraniteljicu Jelenu Cvjetić, traže da poduzme hitne mjere kako bi zaštitili državnu imovinu i obustavili sve nezakonite radnje. A zabrana raspolaganja državnom imovinom je na snazi, što znači ne mogu općine, županije i entiteti raspolagati državnom imovinom. To može samo Bosna i Hercegovina. Vlada federacije je provela odluku Ustavnog suda i poništila koncesiju za Vareš. Mi tražimo na isti način da vlada HNŽ na čelu sa premijerkom Marijom Buhač provede odluku Ustavnog suda i poništi sve trajne nezakonite prenamjene državnog poljoprivrednog zemljišta u građevinsko zemljište za potrebe solarnih postrojenja. Ćosić naglašava kako je odluka Ustavnog suda jasna. Zabranjena je svaka trajna prenamjena državnog zemljišta, a samim tim izgradnja solarnih postrojenja i vjetroelektrana na državnom zemljištu. Sporan je i put do gradilišta jer ga je investitor nazvao privremenim, no on je, kaže, postao trajni za koji je opet upozoravaju potrebna prenamjena državnog zemljišta, što treba biti ucrtan u prostorni plan grada Mostara. Kako uopće na ovom priključku investitor može dovesti bager na Labudici, izlaziti i ulaziti preko pune trake? Nama mještanima pa i svim prigradskim naseljima, pogođenim solarnim postrojenjima, nametnut je prostorni plan za energetska postrojenja iz 2022. godine. Bez javnih rasprava, u mjesnim zajednicama i bez stručne studije. Mještani Kozice, poput Mehe Marića, izražavaju frustraciju jer im se uskraćuje pristup vlastitoj zemlji. Brdo iza njih ključno je za njihovu ekonomiju i način života. Evo tu su mještani, žive od šta ja znam, od stočarstva i tako, bave se. Ako se to brdo uništi, onda zna se da nemaš i gdje ni puštati ni sve. Unatoč pritisima, prosvjednici poručuju kako neće stati sve dok ne dobiju pravnu zaštitu. Oni pozivaju vlasti da donesu novi prostorni plan koji će poštovati odluke Ustavnog suda, interese lokalne zajednice, te osigurati da državna imovina ne bude predmetom nezakonitih prenamjena. Fetalna ehokardiografija je neinvazivna metoda ranog, odnosno prenatalnog otkrivanja prirođenih srčanih grešaka pomoću ultrazvuka. O tomu danas i sutra u Mostaru govore brojni stručnjaci te oblasti iz Republike Hrvatske, koji će održati i prvi tečaj fetalne ehokardije mostarskim ginekolozima. 20 polaznika tečaja pregledat će 65 trudnica u sklopu praktičnog dijela edukacije i tečaja. Ovo je vrlo značajno za mostarske liječnike, no još više za buduće roditelje, jer se ovakvim ultrazvučnim pregledom rano otkriju prirođene srčane greške. Znači, smanjenje stope njihove smrtnosti i bolja kvaliteta njihovog života, dakle pravovremeno kardiokiruško zbrinjavanje i naravno i pravovremeno savjetovanje roditelja i njihovu pripremu za sve teškoće koje ih čekaju.
I to je ključno jer se, kažu stručnjaci, i obitelji i liječnicima da dovoljno vremena za poduzimanje ključnih koraka ka učinkovitijem zbrinjavanju djeteta. Fetalnom ehokardiografijom osigurava se i pravodobno kardiokirurško liječenje u odgovarajućim kliničkim centrima izvan mjesta poroda. Vrijeme je u težim slučajevima ključno. Ta dva dana, odnosno tih 48 sati, su ključni za preživljenje, odnosno za pobol kasnijeg tog djeteta. Ono što mi time zapravo na neki način spriječimo je to da dijete se rodi u centru gdje se može intervenirati odmah. Medicinsko osoblje je upoznato sa problemom, zna se pripremiti već na to i nikad nama nije ta situacija potpuno jasna dok se dijete ne rodi. Prirođene srčane greške odgovorne su za 50% smrti u kasnijoj dobi. Na 1000 živorođenih beba u Bosni i Hercegovini 8 do 9 ih ima prirođenu srčanu grešku. Od kad smo krenuli to raditi u Mostaru, do sad smo uhvatili 25 srčanih grešaka. Neke smo poslali da rode u Austriju, ali u Linz, neke smo poslali u Zagreb, neke nisu zahtijevale tretman odmah po porodu pa su se rodili u Mostaru, onda smo kasnije, ovisno o stanju djeteta, kliničkoj slici i svemu što ide, konzultirali centre vani i ta su djeca operirana tamo. Kardiovaskularna greška u dosta slučajeva ne znači samo to. Postoji mogućnost nastanka problema smanjenja dotoka krvi u mozak, koja u konačnici prouzrokuje cerebralnu paralizu, što se ne bi dogodilo, naglašavaju stručnjaci, da se za taj problem znalo ranije. Nogometna reprezentacija BiH večeras igra utakmicu trećeg kola Lige nacija. Nakon ogleda s Nizozemskom i Mađarskom, Zmajevi na Bilinom polju od 20 sati i 45 minuta dočekuju Njemačku. Hrvatska nogometna reprezentacija igra pak sutra. Vatreni su u prvom kolu poraženi od Portugala s 2-1, a u drugom su nadigrali Poljsku 1-0. Utakmicu su najavili Luka Modrić i Zlatko Dalić, koji je potvrdio da neće biti Matea Kovačića. Sigurno da rezultati Škotske možda u zadnje vrijeme nisu najbolji, ali to ništa ne znači. Ovo je nova utakmica. Naš skor sa Škotskom nije pozitivan. Kad se pogleda, mislim sam da je puno bolji. Evo, prije sam saznao da imamo samo jednu pobjedu od 6 utakmica, tako da sam taj skor pokazuje koliko nam je teško igrati protiv Škotske, koje su uvijek fanatična, borbena ekipa, igraju u dobrim klubovima po širom Velike Britanije, tako da nas očekuje jako teška utakmica i naravno igramo kući pred našim navijačima i prihvaćam ulogu favorita, ali da očekujemo laganu utakmicu, to definitivno ne. Znamo da će biti teško, ali vjerujemo u nas i nadam se da ćemo odigrati veliku utakmicu i doći do 3 boda koja su nam jako važna. Mislim da smo spremni za ovu utakmicu. Ostajemo pri onome što smo igrali protiv Poljske i protiv Portugala. Kao što je rekao kapetan, u većem dijelu to je bilo dobro. Sad se nadam da će to biti još bolje, još kvalitetnije i da ćemo pružiti dobru utakmicu. Naravno da je naš cilj osvojiti 3 boda. Na kraju dnevnika dodajmo i vijest kako je u Grudama odigrana utakmica EHF Europskog kupa za žene. Hrvatski rukometni klub Grude, deveterostruki prvak Bosne i Hercegovine, u prvoj je utakmici pregazio ciparsku ekipu Youth Union of Athena rezultatom 39-21. Uzvrat se također igra sutra u Grudama i to s početkom od 17 sati uz izravan prijenos u našem programu. Toliko u dnevniku. Hvala na pozornosti. Doviđenja.